Cemex Dalmacija Cement kao najveći proizvođač cementa u Hrvatskoj i jedan od vodećih firmi u Splitsko-dalmatinskoj županiji od 2005. godine nastupa na sajmu SASO i s ponosom smo partner ovoga sajma. Sajmovi kao ovaj su prilika nama da se nađemo sa svojim kupcima, dobavljačima i ostalim partnerima i da podijelimo razmišljenja. Sretni smo da je usprkos krizi sajam SASO i ove godine uspio stvoriti atmosferu koja je slična i onima do krize. Vjerujemo da će i sljedeće godine i u novim vremenima bez krize da će sajam SASO nastaviti, da ćemo mi kao vodeći proizvođač cementa i vodeća firma u ovoj regiji dalje biti partner toga sajma.